Poštovani gledatelji, dobro nam došli u još jednu emisiju Nedjeljom propodne ili, kako bi knjiženo rekli, Nedjeljom poslijepodne. Kao što znate, do sad smo emitirali dvije ovakve emisije na Grudskoj televiziji na našem GTL-u. Jedna je bila sa našim grudskim Don Juanom, Bon Vivanom, pilotom, renesansnim čovjekom Lukom Mekišem, a druga je bila sa prvom grudskom pobjednicom konovizije Jelenom Šmanjak. Vjerojatno pretpostavljate da je red na drugu grudsku pobjednicu konovizije, a ona je Maris Barišić. Maris, dobar ti dan. Dobar dan, Jure, tebi i tvojim gledateljima. I dobro nam došla u Nedjeljom propodne. Hvala. Kako se osjećaš? Pa evo, super, malo je vruće, ali dobro je. A možemo mi to. Možemo. U ovakvom lijepom okruženju ovo nije poljud, ali nešto slično tome. Slično poljudu. Vratit ćemo se na tu temu. Ali ja bih te prvo pitao, evo, kako se ti osjećaš negdje sad nakon skoro 3 mjeseca od pobjede na konoviziji? Pa zapravo je ovako lijepo, još uvijek ljudi čestitaju. Hoćeš reći, ponašam se kao zvijezda, ne krećem se baš vani, imam vozača i te stvari. Tako nekako. A dobro. Ali bile su sjajne reakcije, moram priznati, ovdje u mjestu. I puno ljudi nije znalo da ti baš tako dobro pjevaš i da ćeš baš tako sjajno otpjevati, pa su se iznenadili. Pa to ne znam. Ja sam tako čuo, pa nismo znali da Maris tako sjajno pjeva, da je tako izvrsna. I ti si odnijela pobjedu. A eto, dogodilo se. Ajde, je li to za tebe bilo iznenađenje? Pa onako, mislim da nitko od nas to nije očekivao, jer svi smo nekako, mislim da su svi dobro odradili svoj posao, naravno da je jedno lijepo iskustvo i da mi je bilo drago na kraju svega. Da, komentari su da je ovo bila nikad jača pjevačka konovizija. Pa moglo bi se reći da je. I reci mi, kako si se uopće odlučila na nastup? Znam da inače ljude treba puno nagovarati, jel tebe trebalo pa, puno nagovarati? Pa trebalo me puno nagovarati, sve je krenulo preko Facebooka, preko neke objave, to on je nešto objavio kao predložite nekoga za konoviziju, mene moj muž označio. Nakon toga mi se to on javio, ja sam bila na plaži i ono, hoćeš pjevat. To je idealna situacija za Tonija, ona, zamišljam ga kad dolazi odmah na plažu i Maris, hoćeš pjevat, moraš pjevat. On Toni zove, hoćeš pjevat, ja ono... Ne pita Toni kad hoćeš, nego moraš pjevat, Tako je i nekako i bilo. I na kraju, ajde, nakon nagovaranja, ipak sam pristala. Nakon petominutnog nagovaranja pristala. Iako je to bilo dosta puno, kontam, ajde, hoću, ali ima do toga, pa možda i neću. I onda si pristala i krenule su pripreme. Pa zapravo i nisu, do sredine prvog mjeseca, ono, sve to bilo nekako, ajde, izaberite pjesmu, ja sam mu rekla pjesmu, evo, pukla sam i na kraju ostala ta, iako je rekao da se možemo predomisliti. Na kraju nisam, iste koji taj termin više za mijenjanje pjesme. Probe su krenule tek sredinom prvog mjeseca, zapravo su tada i krenule pripreme. Imale smo da, par još je proba. To bila atmosfera korone, pandemije, nije se znalo hoće li biti publike, neće li biti publike. Nije se u biti ništa znalo do zadnjeg. I dakle, rekla si, odabrala sam pjesmu, nisam je mijenjala i evo, potpuno si pogodila, ja bih rekao, s tom pjesmom. Izgleda. Sjajno si je izvela. Nije naime tajna da treba znat odabrat i pjesmu koja će se pjevati, jer neki natjecatelji odaberu nešto malo ipak teže pjesme, treba baš pogoditi i biti načisto što će se otpjevati. Pa je. Kako si se odlučila za Doris Dragović? Pa ne znam, Toni, kad me zvao, ja sam odmah rekla tu pjesmu, nekako mi je prva došla na pamet. I eto, na kraju sam ostala pri toj pjesmi. Kasnije mu je bilo ono, hoću li uspjet, ovo je naša krv. Ovo je naša krv. Na kraju ono bilo malo, hoću ja to uspjeti izvesti, ali eto, na kraju sve super ispalo. I onda je pomalo došla ta konovizija, dopočele su probe, generalna proba. Jesi li pjevači već na generalnoj probi osjete gdje bi mogli biti plasirani, bi li mogli biti visoko ili kakvi su već? Jesi li tu već znala, bit ću među prva 3, 4, borit ću se, mogla si možda osjetiti? Pa zapravo i nismo, jer mi jedni druge nismo uopće čuli. Bili smo u istoj dvorani, ali kako nije išao zvuk u živo, nije bilo publike, zvuk se snimao za TV, tako da mi u dvorani nismo imali razglas. Mi vidimo nekoga da pjeva, ali ga ne čujemo. I dakle, ti uopće nisi mogla osjetiti kako tvoji kolege pjevaju, ko će biti favorit, ko neće. Ne. A to, dobro, to je možda bila dodatna zanimljivost. Pa je. Dobro, i ja sam čuo da ste svi, kad se snimala konovizija, da ste svi morali primiti onu nagradu, onoga miška, jesmo. Jer se nije znalo ko će pobijediti. Onda ste svi u biti snimljeni tako kao je. Pobjednici.
Je, malo nam je bilo onako neprirodno izaći, uzeti nagradu, ono, sad treba nešto reći, svi smo se prvo glupirali jer ono, ma neće isto mene pustiti, ali evo. Ispalo je dobro. Na nekome se moralo prelomiti. Je. Dobro, i onda pobjeda, pretpostavljam to je neki pozitivan šok, svega tu bude nakon što se pobjedi, ja? Intervjui, razgovori, nastupi. E, sad tebi je tvoj nastup obilježio i onaj Green Roomovski isječak, ako tako mogu reći, kad smo razgovarali o tome da ako ti pobjediš, imaš želju nastupiti na prepunom poljudu. Ima jedna tvoja velika želja ako pobjediš. A koja je to želja? Molim te, reci našim gledateljima. Ako pobjedim. Održati koncert, odnosno pobjedničku pjesmu, gdje? Pa evo, Doris je tu pjesmu, kao što svi znate, pjevala na prepunom poljudu, pa mislim da bi bio red da je i ja zapjevam na prepunom poljudu kad Hajduk bude prvak ove godine. A to je, ja ne znam, ja ne znam što Maris više reći. Sad dok ovo snimamo, još ne znamo kako će se raspletiti nogometno prvenstvo, ali možemo pretpostaviti. Ali dobro, šansa je kup. Pa dobro, može. I tu si još u igri. Može. Dobro. Samo neka zovu. Maris, vratit ćemo se sad malo u prošlost. Ti si dijete Grude, Gručka ili Gruđanka, kako se kaže? Gručka ili Gruđanka? Gruđanka. Gruđanka bi bilo književno. Gručka mi zvuči kao vrsta ribe. Kad ne znam, Olunčani dođu na placu, što imate? Sarđele, bukve, ima pođe koja Gručka. Znači, držimo se Gruđanka. Može. Ti si dakle naša Gruđanka, odrasla si na Grudi i sad živiš u gradu. Profesorica si matematike u turističkoj školi, ali kako je bilo odrastat na Grudi? Jesi li onda nastupala u zboru, školskom, crkvenom, nešto slično pa tome? Pa jesam odmah u osnovnoj školi, nekako sam se uključila u taj školski zbor, u crkvenom zboru pjevam od malena, još uvijek pjevam i eto, nekako sve to išlo svojim tokom. Znači, ipak je muzika prisutna u tvome životu? Tako je, upisala sam se u muzičku školu u drugom osnovne i u biti cijeli moj život nekako odrastam s muzikom. Ajde, prekrasno. I sad se to okrunio nakon ove izme. Kako je bilo tad, to su 90. godine, pretpostavljam, poratne godine, rast na Grudi, je? Lijepo je bilo, bilo je jako puno djece, mi smo se uvijek igrali tamo na Vinariji, nije bilo toliko prometa kao sad, bilo je jako lijepo odrastati. Dakle, spomenula si Vinariju, ti si dakle dijete industrijske zone. Vi znate, poštovani gledatelji, da mi imamo jednu specijalnu emisiju Grudski kvartovi i emisija o industrijskoj zoni još nije prikazana na Grudskoj televiziji. Biti će, a vi pogledajte jedan mali isječak. Ali iza rata, ovdje kvart je bio pun djece, znači stvarno ono, pun djece. To je bila najbolje odrasla nikad, znaš ovo, išli smo se igrati u Vinariju, znaš ono, iza rata, naravno, pobacano je sve bilo papiri, to je sve bilo vanka, potom je si mogao skakat, u ove bače, one velike, znaš one, kako se zovu? E, znam, znaš one, ogromne, ne znam ja, to treba pita nekoga koji ima vino. Penjali se, tako da bilo je stvarno genijalno. Što je ovo, gori imaju neke cijevi ili se ovo gradi, možda nešto popravlja? Znaš da nemam pojma. Ili gradite znači, još veće crkve? Mljekara, ne. Crkva ostaje ista? Ne, crkva ostaje isto. A mljekara? A mljekara? Vidiš, ovdje mogli biti loft, ali što mogli biti tamo? Disko nekakav. Disko? Da, klub. Maris, kad smo kod Doris Dragović. Doris je jedna vrhunska pjevačica, sjajan interpreta. Mislim da je najbolja plasirana hrvatska pjevačica na Eurosongu. Mislim da je osvojila 4. mjesto. Nije lako iznijeti pjesmu Doris Dragović. Pa nije, ali evo, izgurala sam. Ima jedna mala tajna, naime, mnogi ne znaju, ali Doris je bila dio tvoje ekipe. Ne baš onako aktivno, ali sudjelovala je savjetima, pogledala je i sve natjecatelje, pa da vidimo što je Doris Dragović prije same konovizije rekla o tome što ona očekuje i da li je razmišljala o tome tko će pobijediti. Šta se tu ima uopće razmišljati? E
Evo, čuli smo Doris, a Doris je ne samo dakle bila sigurna u to da ćeš ti to jako dobro otpjevati, ona je dakle i svojim savjetima tebi malo pomogla, pa vidimo da vidimo što ona kaže o tom dijelu Konovizije, kako joj se to svidjelo, ta energija, taj tvoj nastup na Konoviziji i što uopće misli o samoj priredbi. Ja sam zapravo uvijek silno ponosna, prvenstveno na svoje kolege. Dakle, od ovog autorskog dijela koji su stvarali to dijelo i tako. Naravno, kad da doće pred publiku stati na pozornicu je nešto što je izmjenična energija. Naravno da me oplemeni, naravno da mi napuni baterije. Pa ja sam u ovoj lijepoj kući, u ovom lijepom hramu i evo, mogu reći da radost mi je pjesma. Radost mi je uvijek pjesma, nje se ja držim čvrsto. Ja sam ponosna na tu svih nas suradnju. Uvijek si ponosan na nešto kad si dio nekog stvaranja, dio nekog stvaralaštva. To je onaj dio koji me može ponositi. A sve ovo što dođe poslije ti je nešto što je lijepo, što ti je drago, ali zašto nisi kriv, nisi baš zaslužan za to. Maris, dakle, profesionalno se baviš matematikom, profesorica si matematike u turističkoj i ugostiteljskoj školi. Kakvi su naši učenici u turističkoj školi matematičari? Pa kako ko? Zapravo imamo smjerova u kojima su malo loši matematičari, malo bolji, ali zapravo su svi jako dobri. Ali svi su navijali za tebe na Konoviziji. Ja sam čuo da je bila ludnica u školi, da tjedan dana nakon tvoje pobjede se nije ništa rješavalo od matematike. Pa tako nekako, još uvijek mi znaju nešto spomenuti. Profesorice, mi smo glasali za vas, iako se nije glasalo, kad im nešto treba i slično, ali dobro je. Bila je jedna pozitivna atmosfera. Jako. Matematika u turističkoj školi, pretpostavljam, mora biti onako praktična za turističku djelatnost. Pa zapravo je. Imamo HTT smjerove koji su po gimnazijskom programu, oni prolaze sve. To su onda zadaci tipa, ne znam, Vlaho ima dva apartmana. Ove godine dogradio je još jedan apartman i od garaže je napravio malu sobu. Prošle godine od dva apartmana zarađivao 100 eura dnevno. Ove godine uz još jedan dograđeni apartman i još, je to tako nešto? Ima i toga. A plus se počeo na crno baviti Uberom. Jesu li takvi praktični zadaci? Pa ima toga. Ima to. Ali zapravo je praktično više vezano uz ove smjer kuhar, konobar, mm-hmm, koji moraju znati jako dobro mjerne jedinice. Aha, kuhini, koliko u kilu ima deka, koliko ima grama. Iako se on jako dobro snađu, kažu, ma što će nam to, imamo mi sve na vagi, pretvorim kilograme u grame i sam izračuna. A, ne, ne tako, treba to znati. Maris, reci mi, kakvi su tvoji glazbeni planovi? Kao pobjednica Konovizije imaš neke? Pa zapravo sam dobila jedan poziv za klapu, ali nažalost nemam puno vremena. Uz posao i malo dijete stvarno ne stignem, ali evo, možda se nekad i ostvari. Ali ti ćeš sigurno do godine nastupiti kao pobjednica i otvoriti Konoviziju 2023. Tako je, bilo bi mi jako drago da bude uživo. Kako sad stvari stoje, trebalo bi biti jer su mjere ukinute. I bit će mi jako drago da mogu otvoriti Konoviziju. A onda ćeš gostovati ponovo u Green Roomu. Znaš da pobjednici ne samo što pjevaju, nego i nešto može, pitamo. Može. I to bude jedna lijepa stvar. Recimo, jede, vratimo se još malo na samu Konoviziju. Kako ti se svidjelo to natjecanje? Čime ga poboljšati? Znaš da naš Toni uvijek traži što više informacija kako bi to bilo bolje. Pa, zapravo je sve bilo jako lijepo. Mi nismo to mogli ni doživjeti na tako lijep način jer nije bilo uživo. Ali ja vjerujem da to on ima jako dobre ideje za sljedeću godinu i da će on to super raditi. Da, jedna od ideja je da uvede možda televoting, ovo glasanje telefonima po selima. To su me učenici pitali. Misliš da bi to bilo dobro? A ne znam, opet možda trebalo bi nekako izjednačiti. Užarile bi se telefonske linije. To kad se putem Konavolskog telekoma, će se to ostvariti, s tim što će poziv unutar Konavala biti besplatni. A ti ako si u gradu, si u roamingu već. Ali ko zna, evo, možda se to dogodi. Možda. Reci mi, dobila si puno dvanestica. Jesam. Da. Ajde, iskreno, jesi. Sad si ne sjećam koje su bile, ali... To uvijek kažu, sve oni dobro znaju. Je li te neko možda razočarao? Jesi li od nekog sela očekivala bodove, pa nisi dobila? Pa i nisu baš. Nije da me niko razočarao, mislim, svaki je glasao po svom nekom osjećaju, po svom izboru, tako da nema se tu
što kome zamjeriti. Jesi li uhodila članove žirija? Pa ne, nisam ni znala ko je u žiriju, nismo ni znali u biti. Ovo isto kažu, nisam. Ali stvarno nisu. Ja Maris vjerujem. Pa naravno, zaboravio sam najvažniju stvar, ono kad smo razgovarali u Green Roomu, bilo je tata Dragan je rekao, samo me nemoj osramotiti. Jel' tako? Jesi rekao, samo me nemoj sramoti da moram bježati iz Konavala. zamislite to da Dragan Semo Bagoje bježi iz Konavala. Ja to ne mogu zamisliti. Ali bio je preponosan, vjerovatno. Jes, naravno. Da. Dobro, što drugo reći, mislim da smo vodili jedan zanimljiv razgovor. Maris, puno ti hvala. Hvala vama. Želim ti sve najbolje. Naravno, vidimo se dogodine na Konoviziji. I što više nastupa, što više scene, što više pjesme. Hvala. Hvala vama, dragi gledatelji. Gledajte nas ponovo, nedjeljom propodne.